to je bilo u biti sve što su socijaldemokrati stavili u svoj program. Prije svega, kao što sami znate, socijaldemokrati nisu i neće se nikad baviti aktivizmom i populizmom. Stavili smo slogan ozbiljno za Hrvatsku. Što znači ozbiljno i sustavno za plaće, ozbiljno i sustavno za mirovine, ozbiljno i sustavno za sport, ozbiljno i sustavno za kulturu i ozbiljno sustavno za puno drugih stvari. Ono što moram istaknuti, što je vrijednost socijaldemokrata? Mi kao stranka smo otvorili prostor novim i stručnim ljudima u segmentima u kojima su se oni dokazali kroz svoj dugogodišnji rad. Tako, na primjerice, Vilim Ribić, koji je predstavio sad dio našega programa vezano za sustav plaća. Naš Vlado Šola, koji će se baviti sportom. Naša Barbara Otman, koja će se baviti kulturom. Naša Nataša Novaković, koja će se baviti borbom protiv korupcije, koja je jedan od glavnih uzročnika odlaska 40.000 ljudi iz zemlje. Prema tome, i više. Godišnje, tako je. Prema tome, ono što će socijaldemokrati raditi ozbiljno za Hrvatsku, ozbiljno za hrvatske radnike, ozbiljno za hrvatske umirovljenike, da prije svega sredimo zemlju, da to bude zemlja iz koje se neće iseljavati. A da se mladi ljudi ne bi iseljavali iz zemlje, moraju se neki preduvjeti napraviti. Prije svega, ti ljudi moraju biti zadovoljni u svojoj zemlji, zadovoljni sa plaćom, ali i zadovoljni sa državom kako funkcionira, da se riješimo nepotizma i klijentelizma. Prema tome, nikad nećemo obećavati ono što ne možemo napraviti, ali ćemo se truditi napraviti sve da našim hrvatskim građanima sutra bude bolje. I zato su socijaldemokrati otvorili prostor stručnim ljudima u svom djelokrugu rada kroz dugogodišnje iskustvo, da ponudimo nešto novo, nešto bolje, ozbiljno za Hrvatsku i da jednostavno hrvatski građani između ove dvije podjele, s jedne strane Plenkovića i HDZ-a, s druge strane Milanovića i ove retorike koju mi ne prihvaćamo, da hrvatski građani ipak imaju jednu kulturnu, civiliziranu, ali prije svega pametnu i stručnu političku opciju. Tu su socijaldemokrati, IDS, PGS, laburisti, demokrati i Liga Sjevera sa županom Postavcem. Prema tome, naš politički savez prije svega je utemeljen na vrijednim ljudima, na pametnim ljudima i ne praznim obećanjima. Mi nismo došli danas ovdje obećati nešto što nitko ne može napraviti. Nikad se time nismo rukovodili, ni nećemo. Predstavili smo svoj program, predstavili smo svoje ljude i nadamo se da ona jedna razumna, civilizirana građanska opcija i ljudi kojima je dosta ovakve retorike će to prepoznati i dati glas socijaldemokratima i njihovim partnerima. Hvala.